Došao sam ovdje preko udruge, bio je onak oglas za posao na zavodu, pa sam se odlučio javiti. Došao sam ovdje i kad su rekli da zapošljava osobe s invaliditetom, sam se odlučio zaposliti. Jako je lijepo ovdje, mislim ovo je ipak kuća tradicije, sviđa mi se ovdje raditi. Jako puno dobrih ljudi ima, mislim ambijent je savršen, ono. Ljudi su super, okolina je super i naučiš nešto novo o povijesti svaki dan. Ja sam ono paraplegičar, stradao sam prije 5 godina. Na svoju nesreću onako bilo je tu i popilo se i svašta nešto i nisam pazio, evo stradao sam. Pao sam sa drugog kata drito na oštar kamen, ali ono prvi godinu dana je bilo teško se priviknuti na takav život. I onda kasnije, ne znam, kad vidiš druge ljude kako funkcioniraju, onda sam sebe pomiriš i kažeš da ćeš uspjeti u životu. I eto sad, 5 godina mi je super. Bavim se sportom, atletičar sam, idem u teretanu. Probao sam i skijanje, što mi je jako super. Probao sam nešto malo i košarku, ali ono, toga sad nema kod nas u Puli. Možda bude drugo ljeto ili kad već, pa onda ću probati to nastaviti. Samom sebi, prije 5 godina, kad sam imao 19, kad sam stradao, bih rekao ne radi gluposti, jer svaka glupost je košta života. I manje, ono, ne znam, uzimaj droge, alkohola i sve što je nepotrebno. Znači, ono, budi uspješniji u životu, slušaj roditelje i pomiri se sa činjenicom. Uspješan sam zato jer imam jako dobre prijatelje i kolege na poslu i oni su mi dali puno dobrih savjeta, dali su mi, ajmo reći, put prema svjetlu i po njihovim savjetima sam uspio doći tu gdje sam. Znači, zaposlen sam, radim u dobroj udruzi. Sad mi je život lakši prije nego što je bio, prije nego što sam stradao prije 5 godina. Imam, ajmo reći, bucket list koji želim ispuniti prije nego što završim cijelu ovu priču. Imam želje, ne znam, paragliding, želim skok iz aviona, to mi je super. A imam dosta želja za budućnost, ali prije svega samo zdravlje je prvo na mjestu. Ostalo će doći samo od sebe. Poanta moje priče, nemoj biti naivan i glup. Znači, ono što želiš, to možeš i ostvariti. Znači, samo ti je nebo granica. Uvijek imajte osmijeh na licu, nemojte nikad da vas nešto tišti ili da nešto ne želite napraviti jer vam neko drugi tako rekao. Znači, samo gledajte svoje snove i bit će vam super. Nema pogrešaka. Sve možete sami.